poštovani predsjedniče Vlade i predsjedniče Hrvatske demokratske zajednice, visoki državni i stranački dužnosnici, poštovani gospodine Vilš, poštovani organizatori, predstavnici zaklada, Zaklade Hrvatskog državnog zavjeta, kolega Prusina, poštovani gospodine Lange, drugi gosti, članovi Hrvatske demokratske zajednice, sve vas najljepše pozdravljam i želio bih se zahvaliti na jučerašnjem danu Ivanu Anušiću, našem predsjedniku županijske organizacije i županu, isto tako i načelniku općine Kneževi Vinogradi, gospodinu Kramariću, na otočnoj organizaciji i središnjeg odbora, a i kasnije druženje koje smo imali u Baranjskoj kući, zaista je bilo lijepo. Neki smo otišli u srednje vrijeme doma, a neki jako kasno, ali nadam se da ste danas svi orni da dobro i kvalitetno radimo. Ova današnja konferencija je nastavak onoga što smo imali u Šibeniku prije nekoliko mjeseci i ova današnja konferencija isto tako je pokazatelj ozbiljnosti našeg političkog djelovanja, ozbiljnosti Hrvatske demokratske zajednice i odgovornosti koju imamo za Hrvatsku. U ovome trenutku, više puta sam to i govorio, ali ponovo ću naglasiti, smatram da smo jedina ozbiljna politička stranka u Republici Hrvatskoj, jedina stranka koja se ozbiljno može nositi sa izazovima vremena u kojem živimo. Mi smo jedini kapacitirani da rješavamo naslijeđene probleme kao što su pitanje Agrokora, Uljanika, brodogradilišta, pitanje INE, Petrokemije, dakle čitavog niza problema ili izazova koje smo naslijedili iz nekih prošlih vremena. Ali isto tako smo stranka koja u ovome trenutku ima i što ponuditi kao viziju razvoja. Dakle, kada nam prigovaraju da nema reformi, da se uglavnom bavimo onim što smo naslijedili, ne bih se nikako s time složio. Pokrenuta je rasprava i vrlo brzo ćemo u Hrvatskom saboru raspravljati o novom paketu poreznih zakona, dakle nastavak porezne reforme. Vodi se isto tako vrlo intenzivna rasprava o mirovinskoj reformi, dakle dvije iznimno bitne reforme koje će imati izravne posljedice i na kvalitetu života naših građana. Isto tako u pripremi je i set zakona povezanih s pravosudnom reformom, sa reformom i setom zakona koji bi trebali olakšati poziciju građanima koji su ugroženi, njihov život i kvaliteta života zbog ovrha ili blokada. To priprema Ministarstvo pravosuđa. Današnja konferencija bavi se projektima vezanim za energetiku, za promet, za upravljanje državnom imovinom. Dakle, čitav set pitanja koja nisu samo povezana sa nekim prošlim vremenima, nego se bave današnjim problemima i usmjerene su ka budućnosti. Dakle, još jednom ponavljam, HDZ, za razliku od drugih političkih stranaka, ima i kapacitet, ima snagu, ima znanje, ima kadrove da može odgovoriti na izazove današnjeg vremena. Mi tu svijest moramo razvijati među članovima Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, česti su prigovori, česti su napadi. Mi moramo objasniti prvo našim članovima i članicama, a onda i hrvatskoj javnosti, hrvatskim građanima, da smo ozbiljno organizirana stranka koja zna šta radi, koja zna kakve politike provodi i tu moramo pokazati tu distinkciju između HDZ-a i ostalih protagonista na političkoj sceni. Što se tiče ovih svjetonazorskih prijepora, mi smo bili i bit ćemo i sada smo stranka desnog centra. Dakle, stranka koja obuhvaća najširi dio hrvatskih građana. Mi smo i narodnjaci, mi smo i demokršćani. I takvi smo bili od onoga trenutka kada je prvi hrvatski predsjednik dr. Franjo Tuđman osnovao Hrvatsku demokratsku zajednicu. I tu želim posebno naglasiti. Postoje danas političke snage, postoje neki tipovi koji cijelo vrijeme dovode u pitanje to jesmo li mi dovoljno Hrvati, jesmo li mi dovoljno katolici, brinemo li se mi dovoljno o interesima Republike Hrvatske. Naš odgovor je jasan. Od prvoga trenutka misija Hrvatske demokratske zajednice bila je briga
za hrvatske nacionalne interese, stvaranje države, pobjeda u Domovinskom ratu, međunarodna afirmacija, članstvo u Europskoj uniji, članstvo u NATO savezu. To je sve odrađeno u viziji i implementaciji od strane Hrvatske demokratske zajednice. Dakle, briga za Hrvatsku, briga za naše tradicionalne vrijednosti u koje uključujem i obitelj, i vjeru, i naciju, i sve one tradicionalne vrijednosti koje su karakteristične za hrvatski narod i za hrvatske ljude, to je dio programa Hrvatske demokratske zajednice. Ali onima koji nas napadaju, postavio bih pitanje, osim što se bave tim svjetonazorskim i takvim temama, imaju li oni kakve programe vezane za hrvatsko gospodarstvo, vezane za međunarodni položaj Republike Hrvatske, za izgradnju infrastrukture, za rješavanje poreznih, za definiranje porezne reforme, mirovinske reforme, pravosudne reforme. Dakle, danas na političkoj sceni, osim napada vrlo grubih, ružnih, ponekad i uvredljivih na račun Hrvatske demokratske zajednice i njenog vodstva, ne čujemo nikakve konstruktivne, pametne prijedloge o tome kako ti naši politički konkurenti vide Hrvatsku. Dakle, čitav je niz postignuća kada je u pitanju gospodarstvo. Od gospodarskog rasta koji je na razini od otprilike 3%, vraćanja kreditnog rejtinga, evo i danas imamo informaciju da je ponovo jedna od kreditnih agencija zadržala rejting uz nagovještaj da će se on, ako se zadrže ovakvi pozitivni pokazatelji, u idućem razdoblju podići. Mi imamo proračunski suficit, mi imamo smanjivanje javnog duga, smanjivanje vanjskog duga, imali smo ponovo najbolju turističku sezonu, krećemo sa infrastrukturnim projektima kao što je Pelješki most, danas ćemo čuti vjerojatno i o energetskim projektima kao što je LNG, upravlja se na najbolji način do sada i državnom imovinom. Dakle, čitav niz pokazatelja koji govore o tome da HDZ-ova vlada uspješno vodi Hrvatsku. A da ne govorimo o ovim temama o kojima se ovih dana posebno govori, da li vodimo interesa dovoljno o našim nacionalnim stvarima, da li smo dovoljno aktivni u zaštiti digniteta Domovinskog rata, statusa hrvatskih branitelja. To ćemo vrlo lako reći i objasniti, i to činimo gotovo svaki dan. Dakle, donijeli smo Zakon o hrvatskim braniteljima, koji je na sveobuhvatan način riješio sva statusna pitanja hrvatskih branitelja po prvi puta u povijesti. Donijeli smo novi, moderan Zakon o domovinskoj sigurnosti, koji odgovara na sve izazove modernog vremena. Što se tiče vojske, vraćena je u Vukovar, vraćena je u Ploče, u Sinj, uskoro u Varaždinu i Pulu. Kupili smo borbene zrakoplove. Na simboličkoj razini, sjetite se ovogodišnje proslave Oluje u Kninu. 4. u nazočnosti visokih američkih časnika odlikovanja su dobili generali Gotovina i Markač. Isto tako, dan poslije na proslavi Oluje, F-16 izraelski letio je iznad Knina. Vratili smo počasnu stražu na Markov trg. Jedna mala stvar, simbolička, ali sjetite se, neko je 2000. godine tu stražu maknuo jer mu je smetalo. Dakle, i to smo učinili. Granicu sa 6.500 policajaca vrlo dobro čuvamo od ilegalnih migracija. Oprema dolazi iz europskih fondova. Dakle, ne trošimo naš novac, taj novac dolazi iz europskih fondova, iz kojih će se graditi Pelješki most. Dakle, čitav niz primjera kojima pokazujemo da itekako brinemo i o državnim interesima, da itekako brinemo o dignitetu Domovinskog rata i o statusu naših hrvatskih branitelja. I zato nemojte dozvoliti, i nećemo dozvoliti, naravno političkim sredstvima, da nam neko drugi ulazi u taj politički prostor, da nas optužuje da nedovoljno brinemo o Hrvatskoj, i još jednom ponavljam ono što posebno iritira, da nam se broji jesmo li mi dovoljno Hrvati, jesmo li mi dovoljno katolici. Jesmo, to ćemo uvijek reći bez ikakve zadrške, bez ikakvog odugovlačenja, vrlo jasno, precizno. Znamo tko smo, znamo što želimo, znamo kuda idemo. HDZ je stvarao Hrvatsku, osigurao slobodu i demokraciju i razvijat će Hrvatsku i u 21. stoljeću. Hvala vam.
Zahvaljujem predsjedniku Sabora, a sada sa zadovoljstvom pozivam predsjednika Vlade Republike Hrvatske da nam se obrati, gospodina Plenkovića.